Što se tiče oporbenih klubova i situacije u oporbenim klubovima, nije primjereno da ja to komentiram, to su njihove odluke. Da li će se situacija razviti tako da će oporba predložiti nekog drugog, da li će to biti predstavnik Domovinskog pokreta ili neke druge političke opcije, ja u ovom trenutku ne mogu odgovoriti jer ne znam. Ono što vam mogu reći, što vidim kao potencijalni problem u radu Hrvatskog sabora je to što već sada imamo 14 klubova zastupnika. Ako dođe još do podjela u pojedinim klubovima, znači naš broj zastupnika mogu ići na 15-16. E pa sad si zamislite, 16 klubova zastupnika, svi mogu govoriti uvodno po 10 minuta, to je 160 minuta plus izmjene, pa onda govor uvodni predlagatelja, replike, to znači da za svaku točku će nam trebati samo za rasprave predlagatelja klubova 4 sata. Iz tog razloga je jako bitno da krenemo, a to je zadaća odbora na čijem je čelu kolega Bošnjaković, oni su dobili zadatak, Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav, da krenemo u izmjene Poslovnika, da bi sabor mogao efikasno i učinkovito raditi. Bojim se da sa ovakvim brojem zastupnika, klubova zastupnika, a po Poslovniku koji je rađen za gotovo duplo manje od klubova zastupnika, imat ćemo ozbiljnih problema i u sadržaju našeg rada, u učinkovitosti, a i u praćenju, jer govor klubova zastupnika bez replika traje će jako dugo i bit će nam potrebno ipak osmisliti neke načine kako bi zastupnici u pojedinačnim raspravama ipak dobili neko vidljivo mjesto u radu Hrvatskog sabora. Što to znači, hoće se smanjivati, pardon, hoće se smanjivati vrijeme koje će nam moći izlagati, na koji način se to planira? Nemam, dakle, želim da se to postigne konsenzusom. Nikako ne bih želio da me oporbeni zastupnici optuže da želim nekome uzeti pravo da govori, da je to cenzura, što se često događalo kada bi išli u smjeru izmjena Poslovnika. Ali ponavljam još jednom, ovakva broj klubova zastupnika zaista će nas dovesti u situaciju da niti ćemo efikasno brzo raditi, da ćemo biti zanimljivi, atraktivni za ljude koji nas prate, tako da su određene inovacije sasvim sigurno nužne, ali vjerujem da će biti zdravog razuma kod svih, jer sa 16 klubova zastupnika, ponavljam još jednom, predlagatelji klubovi zastupnika 4 sata. Znači dvije točke dnevnog reda, to je 8 sati samo za predlagatelje i klubove zastupnika. Bojim se da to će postati jednostavno